Hvala. Uvedena. Hvala lijepo. Kolega Glasnović, zadnja replika. Poštovani ministre, svaka država funkcionira po dva načela, regulativa i moralnost. Hrvatska nema ni jedno ni drugo. Vi ste sami rekli, ona pljačka dole u Uljaniku, u tim brodogradilištima, da je to svako dijete bi se Hrvatskoj moglo isplatiti $15,000, ste vi rekli, to sam vas slušao. A kako mogu funkcionirati ti teroristi gore, kad smo milijarde kuna stavili gore, koliko smo stavili, i ništa, nikom ništa. Ti ljudi još haraju gore, to kad stavljate vodu u čašu bez dna, i niko nije u zatvoru tu. Šta je s porijeklom imovine? Porezna uprava? Koliko je postotak sive ekonomije u Hrvatskoj? Ako je HNB odgovor za protok novaca u Hrvatskoj i izvan Hrvatske, šta je s bankovnim računima vani, koji se lovaka pokradena ovdje od 90-ih godina? Tu se ništa ne događa, tapka se na mjestu, ovo je samo jedna dimna zavisa. Stotine milijardi kuna isplaćeno za poljoprivredu. Gdje su ti rezultati? Ja ću vam to srediti za 5 dana. Pokretni sudovi, porezna uprava, vod, vojska i udri. Sve bi mazno te hajduke. Hvala. Preko noći bi sve mazno. Hvala. Odgovor, izvolite. Hvala lijepo, uvaženi zastupniče. Pa dobar dio ovih vaših osvrta nisam prava adresa, odnosno neke druge institucije ove države trebaju reći. Međutim, ono na što ste se referirali, porezna uprava, porijeklo imovine, doduše nemam dovoljno vremena da bi vam mogao i statističke podatke i sve ono što porezna uprava čini, pa će biti sigurno i prilike o tome da se u nekim drugim situacijama o tome progovori, jer nije između ostaloga predmet ovog zakona, ali kako god bilo, naravno, ako je i vaš interes, o tome ćete biti obavješteni, ako porezna uprava redovito i publicira između ostalog razna izvješća iz kojih je moguće vidjeti, pa tako i između ostaloga i ono što čini po pitanju suzbijanja sive ekonomije, neregistriranih djelatnosti, nelegalnih aktivnosti, izbjegavanja plaćanja poreza i da ne nabrajam sada dalje. Ali u svakom slučaju i sami dobro znate da to i kad porezna uprava i čini i radi, izvijesti hrvatsku javnost, nerijetko i ovdje u Hrvatskoj sabori prođe upravo kritike zašto to čini. Hvala lijepo. Nisu u zatvoru ovi u Uljaniku, zašto nisu u zatvoru? Kolega Glasnović, dobivate opomenu. Nemojte to raditi, molim vas. Opomena. Želim